Da li je operacija zahtjevna i koliko traje oporavak? Operacija u rukama iskusnih kirurga koji se time bave sigurno nije zahtjevna. Operaciju treba učiniti pedantno. Operacija se može raditi u epiduralnoj anesteziji ili u intravenskoj sprovodnoj anesteziji, tako da je pacijent uvijek prisutan sa nama i mi sa njim možemo i razgovarati za vrijeme operacijskog zahvata. Sam zahvat traje najviše do 30 minuta, vrlo često i kraće. I kao što rekoh, u rukama iskusnog tima to nije nekakva velika i teška procedura. Neposredno nakon operacije, pacijent nakon 48 sati, kada se učini prvo previjanje i kada se vidi da rana cijeli uredno, se može vertikalizirati, može dobiti jednu čizmu u kojoj će hodati uz pomoć štaka. Zašto uz pomoć štaka? Zato što oslonac na petu je sigurno dozvoljen. Međutim, na prednje stopalo nije, jer kad čovjek hoda, on se prvo osloni na petu, a onda tijek koraka ide tako da se kasnije oslanja na prednje stopalo i na prste i da se od prstiju odbija da bi napravio sljedeći korak. Prema tome, zabranjen je oslonac na prednje stopalo i na prste tijekom naredna tri tjedna dok se ne formira kalus na prerezanoj kosti. Odnosno, dok nismo potpuno sigurni da prerezana kost uredno srasta i ta će kost srastati još naredna tri tjedna, nakon šest tjedana kost je srasla i hod i oslonac su slobodni. Što to znači za zaposlene ljude? Znači ovo, da već nakon 48 sati, ako ih neko može voziti i ako su u stanju hodati uz pomoć štaka, oni mogu sjediti na svom radnom mjestu. A nakon desetak dana ili dva tjedna, kada se odstrane konci sa operacijske rane, hod i oslonac mogu biti u onoj čizmi koju sam malo prije spomenuo, samo sa jednom štakom u suprotnoj ruci. Prema tome, nije zahtjevno, preporuča se, jer se popravlja biomehanika, popravlja se estetika, što nije zanemarivo, jer znate da u nekim kulturama, kao što je japanska kultura, ljepota stopala sigurno čini nešto. Pa čini i kod nas u mediteranskom bazenu.